Şey hakkında Rusya'ya bakan fikir. Bu vezi pozivanja ne vedim misla. To durno samo daja ili svija. I da li trebamo u svakom prilici, koristiti ovaj šansu i mogućnost da pozivamo? Čovjek, braću, kad proziva u din islam, pozivom je obavezan svako, kako kaže poslanik, prenesite od mene taman jedan ajet, taman jedan dokaz koji čovjek zna ono što zna, a najbolji način pozivanja jeste svojim lijepim ponašanjem i svojim lijepim ophođenjem prema ljudima. To je najbolja dava koja može biti. Nije dovoljno, ali to je znači prvi korak u svemu tome, jer ti da bi čovjeku kazao nešto, slušaj me živio, ja kazat ću nešto, jesi čuo nešto o islamu, jesi čuo kad za islam, jesi čuo za Kur'an, nis, haj poslušaj od mene. Moraš prije toga imati nekakvu konekciju sa njim, možeš ga sahvatiti negdje u metru dole ispod zemlje, ti mu kažeš što jesi čuo za islam, a jesam tu čuo to ono što svemu lete ljudi u vazdu. Jer onaj ko gleda televiziju, on zna samo da islam, da neko leti u vazdu. Tako. Naravno, to su, i oni koji to tako razumijevaju, oni zlonamjerni. I on to hoće tako da razumije. Pa znači, kada čovjek stvori tu nekakvu konekciju i čovjek vidi da si ti pošten, da si realan, da želiš ljudima dobro, e onda on tebe otvori svoje srce, bar te sasluša. I nakon toga ti svojim postupcima ukazuješ da je to šta? Da je to vjera po kojoj vrijedi živjeti. Ali tek tako, znači, salijetati ljude, može to ponekad napraviti kontraefekat. Pa čovjek, znači, ako želi nekome da mu kaže, jer to je najosjetljivija tačka. I treba je, znači, prići ozbiljno i treba je prići, znači, da imaš nekakvu već podlogu da bi ona urodila plodom. A ne prići možda i od čovjeka otirati od islama ili šta ja znam. Uglavnom, odgovornost je daja, uleme je sigurno što je čovjek učeniji, što bolje poznaje jezik, bolje poznaje običaje ljudi. Sve to utječe na onaj ko ne zna jezik, dođe priča o islamu, može samo zabrljati. Samo može napraviti problem. Tako. Ali čovjek odrastao u jednom mjestu, zna dobro i običaje ljudi, poznaje dobro jezik i zna se izražavati i poznaje šube koje se često nabacuju po pitanju vjere. To je već pitanje druge prirode. Znači, treba znači, svako treba znači da ima dosti ponos u svoje vjere, ne moraš biti dosada nikome. Ne znači, dok vidiš nevjernika, ja tebe moram upozoriti i moram ti ja kazati. Nije tako. Niti čovjek je dužan, braćo, da mora ići, ne kaže moraš ići od stana do stana, svakom boši moraš ući u stan. Nije tačno da moraš ući svakome u stan. Ko je to rekao da moraš doći svakome na vrata i pokucati? Svako zna gdje je džamija. I svako zna gdje može naučiti o islamu. Je li tako? Da čovjek mora doći. Ne, to je moja dobrota što želim da ti dođem u goste i da ti nešto ponudim, da te ja ganjam. Ha. Dođem u jedno mjesto i tu boravi neko, poziva u islam, govori u džami, boravi jedno vrijeme. Ljudi koji žele da znaju, dužni dođu i da čuju. A nije dužan, znači da svako svakoga ganja i salijeta, da ću ja biti griješan ako nisam svakome došao i svakome pokucao na vrata. Pa je čovjek govori i poziva, znači onoliko koliko će biti hajr u tome i biti korist, a neće, znači, time napraviti kontraefekt. Kratko da čujemo nešto. Znači, poziv nakon nepovrata je bitan. E, svakako. Poziv neće, ali kažemo, to je prva stanica, znači da čovjek pokaže u jednoj zgradi živiš. Danas se doselio i sutra se već krenuo s prvog sprata gore. I ode ti gore do 12. Kucaš, evo ja sam, da vam nešto. Pokaži ljudima, znači, ko si, šta si svojim ponašanjem, svojim uljed. Tako ponekad da priđe čovjek da mu otvoriš vrata, on drži dvije kese i gura, vidiš ramenima, da priđe, otvoriš vrata, to može, taj gest može stvoriti sliku od tebe. I kažu nekada, kažu to i ne znam, psihologiji, ne znam da li tačno, kaže, kad te čovjek prvi put sretne i vidite i taj tvoj gard koji zauzmeš pri tom prvom susretu, kaže, treba mu 20 godina da ga izbriše. Ti dođeš i prvo što si mu rekao, pa to si pobrisao sa njim. I onda ti kako, kako si komšija, kako zdravlje, on tebe dok vidi, on je na patosu.
Gotovo je. Ne može to lako šta. Taj prvi susret znači bitan. I nakon toga uvijek. I zato danas je kod muslimana, braćo, lijepo ponašanje, to je ključ uspjeha u davi. I daja i obični ljudi muslimana da predstave islam vjeru. Tako. A to znači nekakva gruboća i to je nekakvo ovaj pokazivanje sile i tako dalje. To ništa neće promijeniti. To samo može napraviti zlo. Poslanik tu metodu nije koristio. To se koristi u iznimnim, rijetkim situacijama kad nema drugog lijeka i kad čovjek zna da će uroditi plodom. I to je sve iznimno, nešto tamo na margini. Kad posegneš zatim u životu 10 puta, 15 dovoljno ti. A osnova je znači da je čovjek lijep. I to je snaga. Juče smo govorili o tome. Snaga je da pokažeš lijep ahlak, a nije snaga da pokažeš ovaj ljutnju. To svako zna. Nego snaga je znači da pokažeš ovaj lijepo ponašanje, da pokažeš znači da je tebe tvoj islam promijenio. I tako je u porodici, tako i sa roditeljima, tako i sa rodbinom, tako i sa svakim. Jesu.